Pozdrav nacio Hajduka! Danas donosim vijesti koje će uzdrmati temelje Splita. Stoga pripremite se, ostavite like i pretplatite se na kanal, jer ćete htjeti biti u toku sa svakim detaljem ove priče koja izgleda kao filmski zaplet. Ali je stvarnost našeg Hajduka. Idemo izravno na stvar. Lukša Jakobušić, predsjednik koji je ponovno podigao naš Hajduk i pretvorio naš voljeni klub u globalno poštovanu marku, je otpušten. I to nije sve. Stvar je dublja i složenija nego što se čini. Nakon bolnog poraza od Rijeke započeo je niz odlazaka koji izgledaju kao pad domina. Prvo je otišao trener Mislav Karoglan, zatim Sam Jakobušić i čak i sportski direktor Mindaugas Nikoličius najavio je da će otići kad mu u lipnju istekne ugovor. Sve to unutar nekoliko tjedana. Ali što je iza svega toga? Prema glasovima na tribinama i na društvenim mrežama postoji sjena izdaje. Udruga Naš Hajduk, koja je bila ključna u spašavanju kluba 2011. godine, sada izgleda ima druge planove. Glasine kažu da su već prošle zime željeli zamijeniti Jakobušića. Prva bomba je bačena od strane novina Večernji, a sada je tema vruća među navijačima. Sada razmislite sa mnom. Jakobušić nije bio samo bilo koji predsjednik. Preuzeo je nakon Marina Brbića i u kratkom roku transformirao naš Hajduk. Nije donio samo pobjede, već dostojanstvo i nadu. I svejedno, fiskalni odbor ga je otpustio jer nije uspio osvojiti obećani naslov prvaka. I evo velikog pitanja koje ostaje. Tko će sada preuzeti kormilo? Tko će biti sposoban ne samo slijediti Jakobušićeve korake, već doista odvesti Hajduk na novu razinu? Na društvenim mrežama jedan navijač je čak predložio radikalno rješenje: zamijeniti cijeli fiskalni odbor, izabrati novi i poslati tu novu grupu do župe Dubrovake. Na koljenima moliti Jakobušika da se vrati i preuzme novi mandat. Da li smo doista došli do te točke? Navijaču Hajduka, želim čuti vas. Što mislite o svemu ovom neredu? Je li to samo teška faza ili se nešto zlokobnije odvija iza kulisa našeg dragog kluba? To je sve za danas, ali ostanite s nama jer će ova priča još puno toga reći. I ne zaboravite, ovo je mjesto gdje se možete ažurirati i uključiti u sve što se događa u našem Hajduku. Do sljedećeg videa i hajmo Hajduk!